I evo sada, poslije prvog gradskog triatlona, vraćamo se ponovno u Rijeku i to stoga što nam je s Himalaje u Rijeku stigla jedna vrlo zanimljiva sljedeća gošća. Naime, bila je na preko 7600 metara, nosila je zastavu grada Rijeke i Primorsko-goranske županije, bilo joj je hladno, promrznula je, njezini su roditelji iznimno brinuli doslovno o svemu tome što se događalo na Himalaji, 2 mjeseca je nije bilo u našem gradu. Što drugo reći, idemo na teniske terene Marčeljeve Drage i tamo nas čeka naša sljedeća gošća. I evo, poštovani gledatelji, nalazimo se ovdje na Marčeljevoj Dragi gdje smo na tenis terenu. Razgovarat ćemo sa jednom pravom sportašicom koja obožava tenis, voli tenis, igrala je 7 godina tenis, ali nismo s njom na razgovoru upravo ovdje u Marčeljevoj Dragi zbog tenisa, nego zbog odlaska prema Himalaji i prema osvajanju vrha Mont Everesta. Srdačan ti pozdrav, dobrodošla u našu emisiju Kigo. I evo, odmah krećemo, znači, ravno u glavu, tu smo na tenis terenima, odavdje ravno na Himalaju. Kako to? Pa ne znam, još dok sam igrala tenis sam svom treneru govorila da se hoću popeti na vrh svijeta, ne znam od kuda mi to u glavi i tako sam prestala igrati tenis, otišla na alpinističku školu i tako je sve krenulo. Ja pripadam Riječkom alpinističkom klubu. Koliko ljudi broji taj klub i da li možda postoje neke važne ljudi koji su u njemu se penjali na Himalaju? Da, pa evo moja kolegica Vedrana Simičević koja je bila sa južne strane, isto je članica Riječkog alpinističkog kluba Raka, ima 100-tinjak članova i imam veliku podršku od njih. Pa evo, možeš reći kako je prošlo samo putovanje prema Mont Everestu? Pa nije prošlo uspješno jer se nismo popeli na vrh, došli smo do 7600 i to je to. Za neku, mislim, uspješno je što se tiče iskustva, ali eto, ja nisam zadovoljna bez vrha. Da, recimo nekoliko riječi o samoj Himalaji, naime najviši njezin vrh, koliko je visok? 8848 metara, najviši vrh svijeta, Mont Everest. Mi smo bili sa sjeverne strane kineske ili tibetanske. Ove godine se popelo 40 ljudi s te strane. Naša ženska ekipa bila je sa juga, uspješno, hvala Bogu, i cure su se popele. Ovo je puno strana teža i eto, mi smo neuspješno ne dočekali lijepo vrijeme i eto, bez vrha. Ja sam letjela, znači, Zagreb, London, Doha, Katmandu, glavni grad Nepala, i od tamo smo žipovima išli za Kinu, Tibet. Recimo nešto o glavnom gradu, ima negdje oko 2,5 milijuna stanovnika. 2,5 milijuna stanovnika, zemlja je onako dosta siromašna, nama neuobičajeno. Evo, vidimo na fotografijama i različite kafiće i ulice i njihova prijevozna sredstva kao taksi nešto, pa evo, možemo čuti o samom kafiću. Kakvo je piće uopće u Nepalu? Pa ima evropskih dućana ili kafe su najbolji, jedino mjesto gdje se može popiti evropska kava. Tako, ovo je doba sezone, znači kada ljudi, puno stranaca iz cijelog svijeta su u Katmandu, znači 2 mjeseca kad je sezona bez monsuna i kada se penju najviši vrhovi svijeta. Kakve su cijene kad usporedimo cijene sa hrvatskim? Pa manje, puno manje nego kod nas. Od taksija do pića, jela, i u evropskim restoranima je evropska i cijena. I recimo nešto još i o njihovim novcima, s čime plaćaju? U Nepalu su nepalski rupiji. Što su inače po vjeri Nepalci? 70% hindusi i budisti. Odlično, nakon Nepala krenuli ste put Kine, dakle trebali ste preći granicu za ulazak u Tibet, ili to je danas kineski teritorij. Koliko ste dugo čekali na granici? Pa kineska granica je bila ove godine zatvorena zbog 50-godišnjice izgonstva Dalaj Lame, tako da su Kinezi zatvorili granicu upravo zbog toga da svijet ne vidi šta se radi u Tibetu. Tako da smo još imali tu problema, jedno 10 dana smo čekali uopće da uđemo u Kinu na kineske vize i to nam je veliki problem bio, možda smo zato i zakasnili na to dobro vrijeme. Da, na samoj granici, znači čim se uđe u Kinu, 2 sata se stavlja sat naprijed. Znači imaju i svoje vrijeme. Znači u tibetanska visoravan je visoka, znači diže se na 5000. Mi smo sa džipovima išli na 5300 gdje nam je bila autobaza i bazni logor, dakle gdje smo se smjestili i gdje se pripremamo 2 mjeseca za vrh svijeta. Vidjeli smo i tu bazu, to jest vidimo i upravo sada kako baza izgleda. Koliko ljudi je bilo u bazi? U baznom logoru je bilo negdje oko 300-tinjak ljudi iz cijelog svijeta. Znači bilo je ekspedicija, bilo je 7 ekspedicija koji su pokušali se popesti isto kao i mi.
I vidimo evo u kadru hrvatsku zastavu i zastavu grada Rijeke. Možemo nešto malo reći i o sponzorima, ljudima koji su pomogli uopće cijelo penjanje na Mont Everest. Da, naravno, bez njih ne bi ni otišla tamo, znači bez mojih sponzora, Adriatike Neta, grada Rijeke, županije, Sanadrije i puno njih. Vidimo sad malo ovdje i slike hrane. To jako dobro izgleda, znači imali ste dobre kuhare? Da, imali smo super kuhare i on je imao pomoćnike i kuhala se evropska hrana od naših pašta, što jedemo uobičajeno i što je vrlo bitno za takav jedan uspon, vrlo je bitna hrana. Nakon baze do kud se mogu doći automobilima, kamionima, džipovima, išli ste dalje sa životinjama. Koje su to životinje? Tibetansko govedo, znači jako, oni su nam opremu nosili gore na 6400 metara. Međutim, tu su i domaćini, domicilno stanovništvo, jedno pleme koje vam je pomoglo u nošenju svih potrebnih stvari za šatore i za prehranu. Kako se oni zovu i nešto možda malo više o njima? Da, nezaobilazni šerpe koji su, niti jedan zapadnjak ne može bez njih, ne može napraviti vrh, tako da oni nam puno pomažu, dižu logore, to isto oni su plaćeni nosači koji brinu o nama i rade stvari koje mi ne radimo. Polako se počinjete pripremati za zimske uvjete, znači i počinjete se zimski oblačiti? Na 6500 je granica, znači snijega gdje oblačimo cipele za snijeg, stavljamo dereze i drugi su uvjeti i kreće penjenje pravo. Vidimo snijeg vas je zakačio, bilo je također i padanje snijega? To je uobičajeno, znači na tim visinama imaju te mikroklimice, u jednom danu padne i snijeg i bude plus 40 vani. I to je normalno za tu visinu. Znači na 8000 je trećina kisika, od 7000 je zona smrti, znači čovjek šta god da radi gore puno se brže umara, puno se više troši i treba mu puno više energije nego ovdje. Od 7200 mi smo koristili kisik, znači za gore. I evo nakon toga povratak sad nazad u Hrvatsku i sad kada gledaš iza sebe što si prošla, znači koliko dugo vremena si bila na tom putu? Pa bila sam 2 mjeseca na putu, znači taj 5. i 4. mjesec. Umorna sam.